prvi put revolucija, a drugi put pazna počinje. Nama ne treba ni vođa, niti guru, revolucija počinje. Na tanjuru revolucija počinje, na tanjuru revolucija. Nama ne treba ni vođa, niti guru, revolucija počinje, na tanjuru revolucija počinje, na tanjuru. Ako je zakon donesen da ne smijemo ubijati pse u skloništima nakon 60 dana, da ne smijemo ubijati pse i mačke u skloništima, moramo se zapitati zašto je to doneseno. Vjerovatno zato iz naše perspektive, kad gledamo kao vegan, iz naše perspektive zato što životinje imaju intrinzičnu vrijednost, zato što posjeduju svijest, inteligenciju i nema nikakvog razloga da sa takvom brutalnom silom idemo na živi svijet oko sebe i na stvorenja koja, s kojima trebamo dijeliti planet, s kojim trebamo živjeti. Spominjali ste ove foto broje u Dakle, spomenuto je 1 000 000 kuna koje je Ministarstvo poljoprivrede raspisalo za ubijanje lisica i čagljeva. Prema njima, svako ko donese ustrijeljenu lisicu ili čaglja kao trofej dobit će naknadu od nekih 1200 kuna za svaku ubijenu lisicu i čaglja. Ja mislim da je to neprihvatljivo naprosto. Mi kao društvo da plaćamo nekome da ubija životinje. A s druge strane, na stotine volontera i ljudi se bori za te životinje, spašava ih, liječi ih, daju svoje novce i tako dalje da bi spašavali životinje, dok drugi se plaće da ubiju. Međunarodni prosvjed, što se sudjeli? Međunarodni prosvjed su uključili aktivisti iz Slovenije, iz Bosne, iz Srbije. Dakle, imamo potporu sa svih strana. Evo i poznate osobe su se uključile, vidjeli ste i Darko Rundek i Maja Sever, i Mladen Tarbuk, i Dunja Dejzović, dakle i Neino Bean, svi su pozvali da prekinemo naprosto s tom praksom pucanje i bijanje životinja. Znači vi ste za potpuno zabranu lova? Da, mi smo za potpuno zabranu lova, iako nam je jasno da će to teško javnost, određeni dio javnosti prihvatiti, lobi su jaki, ogromni su, dakle njihovi novci. Sad smo baš iznosili podatke, oni su, Lovački savez je ove godine u Istri uložio 1 000 000 kuna, kupili su vilu i unatoč tome što su uložili za 1 000 000 eura i kupili vilu, još im je ostalo 5-6 miliona kuna u plusu su. Oni će se uvijek izvlačiti na to da treba napraviti ravnotežu, prirodi da su lovci ti koji rade ravnotežu, a mi smatramo naprosto da čovjek konstantno radi neravnotežu u prirodi i jedan etički neprihvatljiv čin ubojstva. E da, to mi je bilo sljedeće pitanje, baš ovo po te ravnoteže, uvijek se kaže da mora određena kvota, određeni broj, zapravo životinja se ustrijeli ovisno o broju određene populacije. Znači vi smatrate da to nije istina? Da nije potrebno raditi ravnotežu na taj način u prirodi. A čovjek, određeni broj populacije, na primjer jelena ili ne znam ono, koji sve životinje, ne znam ove. Dakle, čovjek konstantno oduzima životinjama i cijeloj prirodi oko sebe teritorij, gradeći ceste, gradeći gradove, polja, ograđujući to. I mi sve više taj živi svijet stjeravamo od sebe i onda mi još tvrdimo za njih da su oni invazivni, da je njih previše. I po tom onda nekom egidom i parolom idemo kao brutalno njih rješavati života. Onda ulazimo među njihova staništa, onda imate obitelj lisica, obitelj jelena i mi naprosto dođemo i pobijamo njihove majke, očeve, djecu i kao mi radimo ravnotežu. Mi ne radimo, mi se trebamo pogledati ogledalo, mi ne radimo nikakvu ravnotežu, mi radimo zlo. Kazališna redateljica i potpuno podržavam zabranu za lov. Međunarodna zabrana je i zbog toga bih htjela par riječi reći koje je stanje planeta. Jer mi u ovom trenutku na planeti ostavljamo onima koji nisu ljudi nešto oko 3%. 3%. Svaki dan nestaje koliko vrsta nestaje. Šta vi mislite? Ostavljam trenutak ljudima da promisle koliko misle da dnevno nestaje vrsta. 200. 200 vrsta. Zapamtite, 200 vrsta svaki dan nestaje. Evo sad sam došla s Brača, nema ptica. Brala sam masline u tišini. Nema zečeva, prije su nam uvijek prolazili zečevi kad bi auto išli niz brda. Nema kukaca. Više nema kukaca, kako mislite da će ptice živjeti? Nema riba. Jesu to one same nestali, smo mi tome pridali. Lov je jedan od aspekata. Ovo što se u Istri događa, oni kupe zečeve, fazane, fino ih uzgajaju u zatvorenom, puste ih na slobodu koju oni uopće ne znaju,
pozovu strane lovce, upale im silne eure i onda po njima pucaju. Ajde zamislite to kako to izgleda. Prvo tim zečevima, da ne govorimo onima koji su tu u svojoj kući. Ulazimo u njihovu kuću, rastiramo im kuću. Jel mislite da je to u redu? Ja mislim da većina ljudi ne može točno pojmiti u kojem stanju se u ovom trenutku nalazi planeta. Ja sam u Francuskoj prisustvovala jednom nevjerojatnom događaju da je u direkt na radio intervju Nicolas Hulot, koji je bio ministar ekologije, dao ostavku. Niko nije znao, ni žena, ni savjetnici, ni predsjednik. Saznali su to u direkt. Jednu večer prije je on bio na sastanku sa lovcima. I to ga je toliko uzrujalo, jer je na taj sastanak došao lobby, jedan čovjek lobby, koji ujedno prodaje i oružje. Pra tome, jako je opasan teren na kojem se nalazimo kad govorimo o lovu i o lovcima. Mogli bi govoriti o mesnoj industriji, o svem. Jednostavno, da bi mi ljudi opstali, makar to nama izgleda sad nevjerovatno, moramo bitno promijeniti odnos. Ne samo prema životinjama, prema živoj zemlji, našoj planeti, našem jedinom gnijezdu. Naša poruka je da želimo da se zabrani lov. Mislim, prije svega lov koji ovaj sportski lov, ljudi kao iz sporta ovo rade kao da bi se malo zabavili, kužiš ono, ne? Srećemo se ono, da ne velim kaj, ne? Mislim, kako bi trebalo bilo da ostati potera na livadu da pokuš pustiti. Tako da, ovoga, mislim, ja još toliko razumijem kad ljudi su moraju preživjeti, pa se moraju neki lovi da preživi, ali da lov koji smo zabavili da uz svoje životinje koje pustiš, pa da pustiš na ljubi, mislim, ono, ja baš ne vidim nikog ljudskog užitka u tome nekako ubija i da ga muči. Tako da mi se to treba zaustaviti. Mislim, da se nešto izgleda. Ne možemo to gledati. Možemo sve stiga koje treba. Ne možemo mi biti ti ljudi. Revolucija počinje na tanjuru. To će se pjevati u koloni. A to je pjesma koja je nastala kad smo radili prosvjed protiv klaonica. Tako da, mislim, onaj dio lova protiv kojeg smo najviše, to je onaj koji zapravo ne vezi sa njurom, to koji vezi sa življajima na životinama. Ali naravno, jedan dio njih završio na njuru, a i to, mislim, on je potrebno da je biti muž. Hvala. Jedan, dva. Bog, Donja. Poštovanje. Bravo. Da transparente, odaberite se šta vam se najviše sviđa. Drage sugrađanke i dragi sugrađani, pridružite se prvom međunarodnom prosvjedu za zabranu lova. Znate li da mi kao porezni obveznici sudjelujemo u financiranju ubijanja životinja? Jelena, zečeva, medvjeda, vukova, kadljeva, trči, fazana. Molim vas, pomozite nam da okončamo ovo ludilo. Bespotrebno ubijanje životinja je moralno neprihvatljivo. Cifre kojima se financira ubijanje životinja iz našeg zajedničkog proračuna su vrtoglave. Broj žrtava koje financiranje i takvog ponašanja prema prirodi, broj je neograničen na vrtu.
koga? Nije li oslobođenje životinja, njihove pravice. Došli smo što mislimo da lov nije dobar, da moramo se zavedati da to je sve smrt. Međunarodnom prosvjedu za zabranu lova. Dok tisuće volontera na terenu spašava životinje, plaća ogromne novce za njihovo liječenje, pokušava zaštititi život, istovremeno Ministarstvo poljoprivrede financira pokolj nad lisicama, čaglima, fazanima, jelenjama, trčkama, srbama, normalno zaustavimo te ljude. Pomozite nam da sačuvamo život oko nas. Ne treba ni vođa, biti gunu revolucija. Prestanimo s lovom. 1050 lovačkih udruga je registrirano u Hrvatskoj. A njihovi članovi koji govore da vole životinje, da vole prirodu, u stvari samo jedva čekaju da odu u šumu i vrate se kući sa što većim trofejem. Nećemo ni mi biti pošteđeni ako se ovako ponašamo s drugim bićima. To imamo dovoljno, pa ne želimo još. Moje stvari, ne imamo više. Možda, čao, čao. Možemo njegovati ljudskost. Fotoaparat. Trebali bi uzeti gnjezda raditi pticama koje više nemaju svoja staništa. Oni bi trebali hraniti životinje koje nemaju više mjesta gdje živjeti. Nama ne treba ni vođa, niti guru, revolucija počinje. Na taj guru revolucija Katolička crkva okrene svoje propovjedi u zaštitu živih bića. Neka vjernici i nevjernici svi ljudi ovog svijeta shvate da smo i mi u opasnosti, zato se ponašamo neljudski. Pucat!
što se burnjali. Veliko hvala Sandi što nas je špotala prošli put zbog plastičnih tanjura. Sve zajedno ide. Da budemo ustavljeni u našoj borbi, da se povežemo i sa ostalim organizacijama koliko je to moguće. Bio u šumi, u Asizi, u Italiji, gdje stoljećima nije zapucala puška. I gdje kad uđete unutra, tamo je Sveti Franjo meditirao u špilji. I Italija je taj dio od tad zabranila bilo što osim šetnju, tišinu i slušanje života. Tako bi sve šume mogle biti, jer mi smo za to savršeno sposobni. Suosjećanje je ono po čemu smo ljudi. Mi smo u stanju voditi računa o svima drugima, ne samo o svojoj vrsti. Kako je došlo do toga da smo to do te mjere izdali? Kako to? Što se dogodilo s nama da smo se odvojili od drugih živih bića? Da nam više u tolikoj mjeri nije važno kako je drugima? Ne znam. Veliko je pitanje svaki dan šta će i s nama biti kad smo do te mjere uništili naše gnjezdo. Vjerojatno ste čuli ono što sam rekla, 200 vrsta na dan nestaje. 200 vrsta. Zapamtite tu riječ i pokušajte je širiti oko sebe. Jer ja kad sam je prvi put čula, mislila sam da sam krivo pročitala, da se radi godišnje 200 vrsta. Rapidno nam odlazi planeta. Onog trenutka kad se otopi sjeverni pol, kad se dolazi do velikih promjena, i mi ćemo biti u pitanju. Ono sve što radimo drugima i nama će se razbiti o glavu. Pokušajte na taj način govoriti oko sebe. Jer imam osjećaj da u Hrvatskoj, jer u Francuskoj je puno veća snaga otpora prema ovom luđačkom ponašanju ljudi na planeti. Ali imam osjećaj da je Hrvatska puno manje povezala plastiku s ubijanjem, sa uzgojem, sa svim oblicima disbalansa koji smo mi ljudi proizveli. Ako nema divljih životinja, uskoro ni nas neće biti. To je ono što nikom još nije skroz jasno. Malo ljudi to shvaća. Da znate da vas podržavamo itekako i ja ću naravno doći na idući prosvjed za otvaranje svih klaonica. Ova dva prosvjeda se jako dobro međusobno nadopunjavaju, jer u jednom se prosvjeduje protiv ubijanja u umjetnim uvjetima klaonica, tako reći jedinih nezatvorenih logora smrti koje njeguje čovječanstvo još i danas, a prosvjedi protiv lova idu na to da se prestane ubijati životinje, preostale životinje u njihovim prirodnim staništima. I to je nešto čega mi smo premalo svjesni i ne samo da smo dužni davati glas životinjama koje ljudi inače ne mogu razumjeti i ne mogu čuti jer ne govore ljudskim jezicima, nego na neki način smo dužni biti glas čovječanstva, i to je ono što ste vi ovdje. Ja sam uvijek jako ponosan da mogu biti u ovoj povorci, jer mi na neki način svjedočimo ono što mnogi ne žele vidjeti i ne žele čuti, nego okreću glavu. Ma koliko nas malo bilo, potrebno je da se ipak udružimo, da se to javno kaže, i ono što se sad mogli vidjeti u povrci bilo je jako isto dirljivo. Mnogi ljudi su reagirali veoma dobro, neki su pljeskali, neki su namahali, neki su nam se i pridružili. Naravno da je bilo i ružnih komentara, ali toga mora biti, to je naprosto nešto s čime se mi moramo suočiti i što moramo nositi. Naprosto je to, mislim da se svi tu slažemo u tome da je to naprosto naša dužnost tako raditi. Uvijek je bilo u povijesti čovječanstva skupina koje su bile svjesne da ljudi nisu toliko izuzetna vrsta da bi smjela sve druge tlačiti i mučiti i iskorištavati samo za sebe. U naše doba ste to vi i naravno ljudi u drugim dijelovima svijeta koji također promiču ovakvu brigu i zapravo svijest, brigu za životinje, ali svijest o pravom čovjekovom položaju.
ne kao gospodara koji može raspolagati kako god hoće sa zemljom i njenim stanovnicima, nego kao najvišeg slugu na ovoj zemlji koji treba preuzeti svu odgovornost koja proizlazi iz njegove moći. Hvala svima što ste došli, ja neću više zadržavati, pogotovo zato što je samo između vas i hrane, samo ja. Hvala vam i vidimo se na idućem prosvjedu. Hvala da ste nas povabili ovdje i da ste sve tako dobro organizirali. Došli smo 4 ljudi iz Slovenije. Mi smo iz Udruge za oslobođenje životinje i njihova pravda. I mi isto radimo puno na području lova. Mislim da je dobro da znamo da to je sve čovečanstvo odgovornost, da smo to sve mi napravili, da smo tako u prošlosti prirodu i životinje potisnili na rub i da oni sad nemaju više mjesta. Posve danas mi je isto bio dobar, da su ljudi mogli vidjeti i brati ove napise i možda neko korisno za sebe odnes od ovoga. Bilo bitno da znamo da nismo na svijetu samo ljudi i da postoji i zemlja, i biljke, i životinje. I hvala još jedan put da ste ovo organizirali i nas povabili. I nadam se da se sretamo još jedan put u budućnosti. 230 milijuna kuna za podršku lovcima umjesto zdravstvu, znanosti i kulturi za koje se borimo svaki dan i cijedimo lipo po lipu za naše projekte je nešto što me jako boli ovdje. Mislim da je to jedna velika sramota i glupost. Ovo je priča o smješnove malome zeki. Dođi zeko. Come, little rabbit. Come. Igrajmo se, lovice, to je tako smiješno. Igra. Hey, little rabbit, why do you run so fast? Lava, eh? Pa, to je sjeći, to je sjeći.